Četvrtu godinu za redom Udruga za kulturu Musica Nota organizira festival adventskih i božićnih pjesama na kojem nastupaju brojni zborovi i vokalni ansambli koji izvode adventske i božićne pjesme iz hrvatske i svjetske glazbene baštine. Festival predstavlja zborove i vokalne ansamble, ali isto tako i raznovrsne žanrove glazbe. Mi smo imali svečano otvorenje prije nekoliko dana u Muzeju umjetnosti i obrt sa jednim tradicijskim baštinskim glazbenim koncertom, a unutar festivala uvijek vodimo brigu da nam se predstave naši najmlađi, a to su djeca. Mi smo u biti festival pokrenuli sa ciljem da Zagreb postane okupljalište ljubitelja glazbe, zborova i vokalnih ansambala poput Beča i Praga, i to nas je nekako ponukalo da ovoj lijepoj priči adventa koja se izgradila u gradu Zagrebu obogatimo sa jednim vrijednim kulturnim sadržajem. Ovoga puta na rasporedu je bio koncert glazbenih škola na kojem su nastupili mali zbor iz glazbene škole Karlovac, mladinski pevski zbor osnovne škole Nazarije iz Slovenije te djevojački zbor glazbene škole Blagoja Berse iz Zagreba. Naš zbor je tak tipički osnovno školski zbor. U njem sudjeluje djeca od 10 do 15 godina. Nekoliko imamo dječaka, uglavnom su curice. A to je jedan od petih zborova na našoj školi. Imamo nekoliko božićnih, možda najvažnija je od jednog slovenačkog eminentnog skladatelja Jereba, u latinščini je Magnum Mysterium, velika skrivnost. Pa naš zbor ima nekih 40 i nešto članova, naravno to su djeca dobi od 7 do 13 godina. Oni su naši redoviti učenici i tako, pjevamo, volimo pjevati. Izvodimo dvije adventske baš pjesme, Raduj se o Betleme i Raduj se grade Nazaret. A uz to pjevamo i domaću pjesmu Boži dolazi. Djevojački zbor glazbene škole Blagoja Berse je sastavni dio glazbene škole, tako da redovito nastupa na svim manifestacijama vezane za škole, ali tako i za grad Zagreb. A evo, dičimo se našim drugim mjestom u državi od prije 2 godine i nadamo se sličnom uspjehu ove godine. Jedan presjek od adventskih do božićnih pjesama, jedna pjesma je konkretno iz Hrvatske, jedna je iz Bugarske, a jedan je jedan pravoslavni napjev koji smo evo čak izvukli po sluhu, čak nije bilo zapisano, nego smo evo donijeli nešto zaista malo autohtonije i starije što se nema svaki dan priliku čuti. U sklopu ovogodišnjeg programa bit će održana još 4 koncerta.